Krenuli su opet s ludilom, govore kako treba nositi maske na ulazak u neke bolnice u Hrvatskoj, kako se treba testirati sa testom prilikom ulaska u bolnicu, zato jer ti ni ne znaš da si bolestan, je li valjda u preko 90% slučajeva, nego jedino ako se testiraš onda će ti oni reći da si bolestan. Možda s testovima ovima iz Kine koje je mladi HDZ-ovac nabavljao fake testove. Ta ekipa ne misli odustati, a ja vam samo želim reći, narode, sve je na tebi. Ti si stvoren slobodan, rođen si slobodan u ovome svijetu i na tebi je apsolutno sve. Ti oblačiš Plenkovića, ti hraniš Plenkovića, ti si ga doveo na poziciju moći i u doslovnom smislu na tebi je sve, na tebi je da budeš slobodan i da se slobodno i odgovorno ponašaš. S druge strane, oni sve što kažu lažu, što god kažu lažu, pandemijska interesna skupina u Hrvatskoj, Plenković na daljinski Brisela i Svjetske zdravstvene organizacije, što god vam kažu preko medija, lažu, zato jer su vas lagali pune 3 godine i zato jer su dio pandemijske interesne skupine na razini cijeloga svijeta. Pogledajte samo kanadskog čelnog čovjeka, tog tiranina, kako je lagao, rekao je, nitko, pogađate, nitko vas nije tjerao da se cijepite. Pa pogledajte koji je to lažov. Individuals are allowed to make their own choices. There may be all sorts of different reasons why someone is hesitant to get vaccinated. And therefore, while not forcing anyone to get vaccinated, enforcement measures in place will make sure that everyone is vaccinated.